što drugo reći nego bravo. Da, super su cure. I dobra poruka za kraj. I kad je teško, nema odustajanja. Tako je. Tako niti mi. Nama niti je teško, Luce. Ali ne odustajemo. Ali mi ćemo zvati Luce. Luce. Znate li, dragi moji gledatelji, da grad Šibenik voli svoje lokalne ljude. I upravo zato je moja današnja gošća bivša saborska zastupnica i bivša gradonačelnica grada Šibenika, gospođa Nedjeljka, ili kako je mi sami nazivamo, Neda Klarić. Gospođo Klarić, dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, hvala vam lijepa za poziv. Evo, čast. I meni je čast što sam vas pozvala srcem i dušom. Idemo se malo osvrnuti na vašu prošlost jer ste bili saborska zastupnica. Kažite mi, koje su ovlasti uopće saborskih zastupnika? Pa kao što svi znamo, evo, uopće Hrvatski sabor kao najviše zakonodavno tijelo u državi ima puno važnih zadaća. Tim slijedom i saborski zastupnici koji sudjeluju u obnašanju tih svojih zadaća. Prva je i osnovna je donošenje Hrvatskog sabora, donošenje izmjene Ustava, donošenje zakona, odluke o ratu i miru, zatim mijenjanje granica i tako dalje, kontrola vlade, odnosno rada vlade Republike Hrvatske. Naravno da je uloga zastupnika u Hrvatskom saboru u tom smislu jako velika, svojim znanjima, sposobnostima, vještinama, isto tako i osobnom percepcijom doprinose kvaliteti donošenja takvih odluka, dakle najvažnijih pitanja jedne države, u ovom slučaju naše lijepe Hrvatske. Lijepe naše, rekli bismo. Možete li mi kazati također koje ste amandmane vi kao saborska zastupnica predlagali u Hrvatskom saboru? S obzirom da sam ja dugi niz godina odradila svoj profesionalni dio života u djelatnosti socijalne skrbi, koja je jedna prekrasna djelatnost, vrlo teška, vrlo odgovorna, zalagala sam se za izmjene i dopune zakona upravo sa tog područja, poglavito udomiteljstva koje je i dan danas aktualno, jednako tako i instituta posvojenja djece bez adekvatne roditeljske skrbi ili bez uopće roditeljske skrbi. Još uvijek vidimo da taj proces napreduje, naravno zalagajući se, odnosno i Vlada Republike Hrvatske se zalaže u tom smislu da osvijesti svima nama zapravo koliko je važno djeci osigurati odgovorno roditeljstvo. Jednako tako i bila sam članica za vrijeme tog svog mandata, to je bio 6. saziv Hrvatskog sabora, kada sam bila članica i odbora za zdravstvo i socijalnu skrb, i to je bio, kažem, evo, doprinos u unapređenju zdravstvene i socijalne skrbi, jednako tako i turističke djelatnosti, s obzirom da dolazim, odnosno da sam dolazila iz 9. izborne jedinice u koju spada i naša Šibensko-kninska županija. Da, slažem se u potpunosti s vama. Evo, naši ljudi znaju kazati, saborskim zastupnicima treba smanjiti plaće, pa što oni rade zapravo? Je li taj saborski zastupnik, odnosno ima li saborski zastupnik jedan vrlo težak i zahtjevan posao ili ipak ne? Vrlo težak, vrlo težak, odgovoran, jer kao što sam i rekla, zamislimo sebe da moramo se izjasniti o promjenama ili pak donošenju Ustava. Zamislimo svoju odgovornost i i koliko zapravo propitujemo svoju savjest uopće kad razgovaramo o granicama naše države, kad govorimo isto tako i kad se donose novi zakoni, i svaki čovjek koji je odgovoran profesionalac će u svakom slučaju, jer nijedan zakon nije donesen od strane, predlagatelj je Vlada Republike Hrvatske, ali do samoga prijedloga je dug proces, dug put u koji je uključen, u kojem je uključeno zapravo puno ljudi koji sa profesionalnog aspekta, a poglavito onog ljudskog, jer ja uvijek ljudskost, poštenje i na neki način empatiju prema svakom čovjeku izražavam, jer znanje je krhko. Ono što je danas evidentna istina, za 3 dana se može dokazati nešto drugo. I u svakom slučaju, uključujući svoju savjest, svoj pošteni pristup, a ako znamo da je
smisao uopće rada saborskog zastupnika doprinijeti i sve što radimo da to mora biti na dobrobit čovjeku i da u svakom slučaju uvijek u fokusu pozornosti mora biti čovjek, onda možemo opipati zapravo tu dimenziju. Stoga i u konačnici tu odgovornost. Stoga mislim da plaće koje primaju naši saborski zastupnici, one su definitivno u skladu i sa njihovim profesionalnim angažmanom, jednako tako i sa njihovom odgovornošću. Dobro, gospođo Nediljka ili Nedo, kako vas mi ovdje zovemo, vi ste bili također i gradonačelnica grada Šibenika. Možete li mi kazati u kojem periodu je to bilo i koje ste vi projekte uopće realizirali kroz svoj grad Šibenik? Pa puno je zapravo bilo toga, evo, da se osvrnem na razdoblje, to je bilo petogodišnje razdoblje, godina dana prijevremenih izbora i jedan puni mandat redovitih izbora, dakle sve ukupno od 2004. sa 2009. godinom. Puno projekata je u tom razdoblju odrađeno, započeto. Veseli me da su i kasnije vlasti nastavili sa takvim projektima, što je još jedan puta meni osobno, evo, i tadašnjem poglavarstvu, sada više poglavarstva nema od 2009. nadalje zakonom ovoga nisu, ali gradsko vijeće je ono koje kontrolira rad gradonačelnika, kao što Hrvatski sabor kontrolira rad vlade. Puno projekata je sa svakoga područja započeto, neki su i realizirani, počevši od kulture, športa, odgoja i obrazovanja, gospodarstva, pa evo primjerice i prostor u kojem se sad nalazimo, ovaj predivni naše gradske knjižnice Jure Šižgorić, mi smo je završili, dakle, početkom 2004. godine. Zatim profesionalni ansambl našeg Hrvatskog narodnog kazališta, kada smo i dobili status Hrvatskog narodnog kazališta za grad Šibenik, otvoreni bazen kojega smo skroz rekonstruirali, završili, zatvoreni, započeti projekt. Zatim spomenik braniteljima Domovinskog rata, kojim je odmah u samom startu smo se uhvatili tog posla, jer smo cijenili zapravo i dan danas žrtvu naših branitelja i zahvaljujući njima to sve što danas uživamo. Zatim započeli podizanje spomenika našem Draženu Petroviću, izgradili dvije osnovne škole, napravili projekt, idejni projekt nove osnovne škole na Meterizama, kada se počelo glasno progovarati o tome da su sva djeca zaslužila raditi samo u prvoj smjeni i imati produženi cjelodnevni boravak. Gospodarska zona Pod je bila tada nominirana kao najbolja od pet u Hrvatskoj, koja se dalje, vidimo, evo, prekrasno razvija. Naši Navi centar, zatim poduzetnički inkubator, puno projekata na području našega grada u poboljšanju infrastrukture, počevši od Staroga Pazara, Šetnice, Pekovca. Zaista ste puno toga napravili za svoj grad. Učilište, pa vele učilište, pa to je još jedan prekrasan objekt, odnosno istrgli smo se, evo, neka se Zadrani naši dragi susjedi ne naljute, ali iz njihovog državnog arhiva smo se mi iščupali i stvorili svoj državni arhiv, smjestili ga u bivšu vojarnu i tako dalje, za koje više Ministarstvo obrane nije imalo nikakvih ovoga afiniteta. Puno tih projekata je napravljeno. Naš kolektor smo izgradili, imamo čisto more, dalje se radi i aglomeracija, zaista je puno toga. Očišćeni prostor TEF-a koji se proteže na, to je vrlo atraktivan prostor koji će u nekoj novoj, u novom vremenu zaživiti kao zona mješovite namjene i sa turističkim sadržajima, javnim sadržajima i tako dalje. Prostor na 280 tisuća četvornih metara, to je 28 hektara.
puno prekrasnih projekata je. U konačnici, evo, sam generalni urbanistički plan smo doveli pred samo gradsko vijeće, napravili, a prostorno-planska dokumentacija je ona koja jamči daljnji razvitak grada. Jer ako nemate uređenu prostorno-plansku dokumentaciju, ne možemo o ničemu razgovarati. Napravili, donijeli prostorni plan uređenja grada kao najviši plan sa izmjenama i dopunama, more urbanističkih planova, detaljnih planova uređenja i tako dalje. Puno je toga. Da, puno je toga, mogli bismo do sutra nabrajati. No kažite mi također, kako je funkcioniralo tada u vaše doba gradsko vijeće grada Šibenika? Pa gledajte, moram vam reći s ponosom, evo, da je ta prva godina od 2004. do 2005. Dakle, to su bili prijevremeni lokalni izbori. Nikada gradsko vijeće nije iznjedrilo toliki broj mandata moje stranke. Ja sam, evo, ovoga, ponosna članica Hrvatske demokratske zajednice. Tada smo od 25 mandata uzeli apsolutnu većinu, 16 mandata. To se nikada nije dogodilo i ostalo je još uvijek, daj Bože, da... Sljedeća godina, dakle, kad su bili redovni izbori lokalni, onda smo od 25 mandata dobili 12. Dakle, bila je to relativna većina, trebala je još jedna ruka, da je tako nazovemo popularno, da ljudi razumiju, za donošenje. I zaista u cijelom tom, u oba ta dva moja mandata, nije bilo apsolutno nikakvih problema i uvijek smo nalazili načina kako iznjedriti, dogovoriti se i nije bilo nekakvih, bila je jedna fina sinergija, jedna timska suradnja nas koji smo obnašali vlast, bili odgovorni prema građanima i onih ljudi koji su dakle sudjelovali u radu gradskog vijeća. Odlično, teta Nedo, mogla bi vas slušati do jutra. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama, lijepi vam pozdrav. Hvala još jednom. Eto, dragi moji gledatelji, moja zadnja, ali najbolja i najdraža gošća, barem meni, ne znam za druge, bila je bivša saborska zastupnica i bivša gradonačelnica grada Šibenika, gospođa Neda Klarić. Vidimo se sljedeći tjedan. Hvala ti. Hvala ti, Luce.